U sklopu Evropskog tjedna mobilnosti danas se održava Dan bez automobila. Tako je za sav promet već od 7 sati ujutro zatvorena ulica Dolac. Brojnim aktivnostima tijekom cijelog dana promovira se bolja mobilnost i održivi promet. Rijeka je ove godine odabrala dio ulice Dolac da bi pokazala kako se može živjeti i raditi bez automobila u nekoj ulici. Vezano na moto ovogodišnjeg Europskog tjedna mobilnosti, to je održiva mobilnost snažno gospodarstvo, pozvali smo sve poslovne subjekte koji se nalaze u ulici Dolac da nam se priključe, da na neki način izađu ili da otvore vrata da ih ljudi bolje vide. Uz cjelodnevni glazbeni i zabavni program koji traje sve do 22 sata, gostovanje bendova i plesnih skupina te gastro ponudu, učenici osnovnih i srednjih škola mogli su u jutarnjim satima sudjelovati u edukativnim aktivnostima i kreativnim radionicama. Policijski službenici službe za sigurnost cestovnog prometa održat će više predavanja u informativnom centru na temu sigurnosti u prometu, gdje će pristupiti djeca iz osnovnih i srednjih škola te djeca vrtićke dobi. Djeca isto tako mogu isprobati simulator vožnje, ali i pijane naučile, koje zorno prikazuju kako to izgleda biti pod utjecajem alkohola. Pripremili smo ovdje ispred ovog prostora za djecu bojanke, slikovnice. Od najranije dobi uči djecu kako se ponašati u prometu, kako se kretati u prometu, kako bi danas, sutra bili odgovorni i bolji sudionici u prometu. Što si ti nacrtao? Semafor. A čemu semafor služi? Autima, da znaju kad mogu voziti, a kad ne. Da se ne sudare. Lara, Laura i Aurora bile su zadužene za regulaciju prometa. Naučila sam kako regulirati promet, znači radimo u parovima, jedan za fučka, onda moramo naravno dignuti palicu, zaustaviti tako promet, kad su pješaci ili kad je neka gužva pa da se ne sudare. Djeca su uživala i u demonstraciji kapuere, vožnji biciklama i stolnom nogometu. Je vam zabavno? O, da je! Odlično. Kako vam je se sviđa ova ulica bez automobila? Fantastično! Ja ne mogu opisati koliko sam sretna zbog ovog dijela. Meni je ovo najsretniji dan. Evropski tjedan mobilnosti nastavlja se u subotu tradicionalnim Art Mololongom. Taj jedinstveni sajam umjetnosti u kretanju ugostit će više od 50 umjetnika i kreativaca.